Pozdrav svima, evo nas u trećem izdanju Prgavog podkasta. Prije utakmice sa Belupom na poljudu. Sada kreće nešto lakši raspored. Šest utakmica do derbija sa Dinamom na poljudu. Prvo slijedi Belupo. Na presici nije bilo trenera koji ima virozu. Očito ih je viroza sve pokosila kroz zadnjih sedam dana a tako su i rekli. Uglavnom, Žaper je oporavljen od gripe, treba bi stati na svoju poziciju zadnjeg veznog. Šta mi daje nadu? Da bi onda mogo Hrgović na livi bok, bek, wing bek, kako god vas volja, jer je navodno treba startati u Osijeku, ali uvjet bi da Žaper igra zadnjeg veznog, međutim Žaper je bi pod gripom, pa je na njegovom mjesto došao Krovinović kojemu to nije prirodna pozicija, ali je ok, solidno ju odigra. Znači, vraćaju se sahiti i sigur nakon odrade žutih kartona. Livaje i dalje nema zbog ozljede zgloba protiv Rijeke, ali za to je tu Nikola Kalinić koji je odigra sasvim korektnu utakmicu u Osijeku čak 75 minuti odigra bori se sa osječkom obranom sam ne ima pomoć jer mu je tu na krilu bi samo brekalo sa nije bilo ni bilo desnog krila e sada protiv belupa će mu bit livo brekalo desno sa hiti tako da bi to taj trozubac bi bi bar bi treba biti vrlo opasan po obranu Belupa. obzirom na, na, taj napadački potencijal sumnjam da će Belupo igrati nešto preotvoreno, a onda tu ima šansa za Hrgovića. Smatram da ukoliko mu se tu ne da šansa, da onda tu postoji neki gadan problem povjerenja u te mlađe i pa evo ti slučaj Dolček isto protiv Belupa u Koprivnici, ubaci ga pa ga izvadi nakon desetak minuta, nakon toga Dolček više uopće ni odigra niti minuta na, ono, na prijelaznom roku sada ovom zimskom je napusti klub tako da ako sad Šimun Hrgović ne dobije šansu ne znam kad će šta se tiče sredine terena pušta s ovom isto je zagarantirano malo su mi preglupe priče da je loše odigra ili ne znam šta. Ako uzmeš u obzir da je on otišao u Litvu na sprovod, vrati se iz te Litve, otišao s busom u Osijek, da je dita za 19 godina, ja ne znam šta, šta bi ljudi tili. Znači, mali odigra uvijek borbeno po svome i on ima zagarantirano mjesto. E, a sad ovaj drugi centralni vezni treba vidjeti da li će biti Krovinović ili Klein iskreno nam pojma, meni je baš sve jedno. E, šta se tiče obrane, sigur se vraća na desnog beka. Tu su još Mikanović i Mufi. Sad tko će na livog, nadam se, Šimun Hrgović. A, mislim da, da se tu nema šta previše pametovat rekao sam već u utakmicama na poljudu svi se moraju trest znači u najavama utakmica kad se reče pa oni igraju otvoreno opušteno, nema to ništa otvoreno opušteno, tu im samo daješ moral i ambiciju da nešto i naprave na tom poljudu imaš ih stisnuti, pregaziti igraš doma i imaš 90.000 obaveza ih stisnut i pregazit, jer je bolesno da u mjesec i po dana klub ima 90.000 članova sa plaćenom članarinom, to je brat bratu milja i po eura klubu od članarina. Prema tome, nema se tu šta previše pametovat. O Belupu nemam ništa pametno za reći, osim da u nekoj povijesti imaju samo jednu pobjedu na poljudu i par remija sve ostalo porazi jedini igrač kojega bi ti spomenuti iz njihove ekipe je Benedikt Mioć koji igra fantastičnu sezonu među najboljim strijelcima i asistentima Lige je kad zbrojiš golove i asistencije a on je ovako zanimljiv jer meni je nevjerojatno da su njemu nedavno otkrili da ima dijabetes, a obzirom da znamo da kad se rade lječnički preglede igrača, da se i karije si pregledavaju, znači apsolutni sken i da on godinama igra s dijabetesom i da se to nije otkrilo, meni je to, pa ne znam šta bi rekao, tragikomično. Čovjek je mogao umrit, doslovce umrit, zbog svog stanja svoje diagnoze i ne tretiranja i ne, ne bavljenja tom diagnozom izličit se ne može ali se može suzbijat erupcija tog diabetesa tako da otkad je njemu to otkriveno otkad Od, je krenuo s terapijama momak igra fantastičnu sezonu i baš mi je krivo zbog toga jer mogu imati tri puta bolju i veću karijeru i igrat u puno boljim klubovima od Belupa, bez da vriđam Belupo ili ikoga, ali zna se dobro na šta mislim. Tako da, to je u principu to, nećemo puno duljit. Sve šta sam imao bitno za reći sam rekao. Nakon utakmice ćemo isto napraviti analizu. Nadam se da neće trajati po ureko prošli put. Tako da, to vam je to. Vidimo se, pozdrav!